O odgovornosti vozača za volanom govori se svakodnevno, no vrlo često zaboravlja se da odgovornost znači pravilno parkiranje vozila ili primjerice saniranje šteta koje na kolniku ostavilo vaše vozilo. Prometna nesreća kao posljedica nemara vozača dogodila se u petak u 13 sati u blizini mjesta Baničevac u općini Cernik i to 61-godišnjem mađarskom državljaninu. Prilikom izlaska iz lijevog zavoja motocikl je naišao na razlivenu masnu tekućinu na kolniku, uslijed čega je vozač izgubio nadzor nad motociklom i pao zajedno sa motociklom na asfaltnu površinu, a potom se u klizanju po toj površini zaustavio na istočnoj putnoj bankini. Mađarski državljanin s teškim tjelesnim ozljedama hitno je prevezen u Novogradišku bolnicu. Policija je odradila svoj dio posla i pronašla krivca. Policija će protiv 47-godišnjeg vozača traktora s područja općine Cernik nadležno državnom odvjetništvu dostaviti kaznenu prijavu zbog kaznenog djela izazivanje prometne nesreće u cestovnom prometu, a naime vozač traktora je osumnjičen da je propustio ukloniti s kolnika tvari koje su s njegovog vozila pale na cestu, odnosno uljnu tekućinu koja je s njegovog traktora iscurla na kolnik, uslijed čega je došlo do prometne nesreće. Još jedna neuobičajena dogodila se jučer oko 16.30 u Rešetarima. Policija bilježi još jednog neslavnog rekordera. Riječ je o 50-godišnjem vozaču bicikla koji je izazvao prometnu nesreću s materijalnom štetom i to s čak 3,82 promila alkohola u organizmu. Zbog visoke koncentracije alkohola u organizmu vozača bicikla pregledao je liječnik, te nakon što je utvrđeno da je zdravstveno sposoban radi zadržavanja, smještene u posebnu prostoriju policije temeljem odredbi prekršajnog zakona. Policija je u subotu oko 22 sata imala posla i s razbojnikom koji je uz prijetnju nožem otuđio nekoliko stotina kuna i ključ blagajne. Za njim se i dalje traga. Opis osumnjičenog muškarca je muškarac u dobi od 35 godina, jače tjelesne građe, visine oko 185 cm, crne kratke kose, odjeven u trenirku tamne boje. Prometna policija u noći sa subote na nedjelju na području Slavonskog Broda provodila je preventivno-represivnu akciju Alkohol. Čak 16 vozača zbog alkohola je isključeno iz prometa. Rekorder je ovoga puta bio 42-godišnji vozač osobnog automobila, čija je koncentracija alkohola iznosila 2,74 promila.